Pozdrav svima vama, besmrtnim dušama koje trenutno prebivate u ovim prolaznim materijalnim tijelima. Tema predavanja danas jest vizija stvarnosti. Pročitat ću stih iz Bhagavad Gita, 14. poglavlje, stih 17. Satvat sanjate gyanam rajasoloba evača pramada mohautamaso bhavato gyanam evača. Prijevod. Iz gune ili odlike vrline razvija se pravo znanje, iz gune strasti razvija se pohlepa, a iz gune ili odlike neznanja glupost, ludilo i iluzija. Smisao Srila Prabhupade. Budući da sadašnja civilizacija nije povoljna za živa bića, preporučuje se svjesnost Krišne. Kroz svjesnost Krišne društvo će razviti odliku ili gunu vrline. Kada razvije gunu vrline, ljudi će vidjeti pravu prirodu stvari. Dakle, želimo imati pravo znanje, pravu viziju stvarnosti i ovdje je rečeno da je to moguće kada društvo razvije odliku vrline. U gunine znanja ljudi su kao životinje i ne mogu jasno vidjeti stvari. Naprimjer, u odlici neznanja ne vide da se ubijajući životinju izlažu opasnosti da ih ta ista životinja ubije u sljedećem životu. Tu se govori o karmi. Ljudi se ne poučavaju pravome znanju i zato postaju neodgovorni. Da bi se stalo na kraj toj neodgovornosti, moraju kroz obrazovanje razviti odliku u vrline. Danas možemo vidjeti tu naljepnicu, parolu, transparent na svakom koraku kada idemo gradom, barem u Zagrebu je tako, budi odgovoran. I Šila Prabhupada isto ovdje govorio o odgovornosti. Odgovornost je riječ koja se odnosi na nešto što je iznad materijalnih elemenata, grubih materijalnih elemenata ove materijalne pojavnosti, jer odgovornost ne možemo ni na koji način izvagati, izmjeriti dužinu ili težinu ili gustoću, svjetlinu i tako dalje. Odgovornost je metafizički pojam. Međutim, nažalost, budući da, kao što je ovdje rečeno, današnja ljudska takozvana civilizacija nije u odlici vrline, ljudi uglavnom ne znaju da riječ odgovornost pripada metafizičkoj stvarnosti. Drugim riječima, postoji pojavna gruba stvarnost, gruba pojavnost, materijalni elementi, zemlja, voda, vatra, zrak i eter. Međutim, postoji i metafizička pojavnost i riječ odgovornost pripada toj metafizičkoj pojavnosti koja je isto stvarnost. Dakle, to je taj stvaran svijet. I kada ljudska bića nemaju razvijenu odliku vrline, kada su previše uronjena u niže stanje svjesnosti, onda ne mogu uopće filozofski razumjeti da postoji metafizička stvarnost. Jednostavno se sve razmatra u okviru grube pojavnosti, pa tako iz takvog stanja svjesnosti rađaju se vrlo čudne, vrlo neobične vjere, poput ateizma. Dakle, ateizam je isto vjera, ali ta vjera je bazirana na dubokom neznanju. Dakle, neznanje o tome da postoji metafizička stvarnost i teološke znanosti se bave tom metafizičkom i duhovnom stvarnošću isto tako. Napokon vede vrlo briljantno objašnjavaju te teme, te zakonitosti. Stoga, da bismo imali viziju stvarnosti, potrebno nam je znanje. I to znanje dolazi iz Veda. Napokon, sama riječ Veda na sanskritu znači znanje, stoga ona osoba koja zaista želi steći znanje, Vede pružaju tu pogodnost, tu povoljnost. Dalje je rečeno, na primjeru gunine znanja, ljudi ne vide da se ubijajući životinju izlažu opasnosti, da ih ta ista životinja ubije u sljedećem životu. Ljudi se ne poučavaju pravom znanju i zato postaju neodgovorni. Što god da činimo, vratit će nam se. Tako da, ako netko sudjeluje na neki način u ubijanju životinja, bilo da jede meso, bilo da naruči meso, kuha, prodaje, prevozi,
naručuje ubojstvo životinje, ubija sam životinju, u kojoj god kategoriji, u tom lancu sudjelovanja u ubojstvu životinje sudjelovali, morat ćemo snositi karmičku posljedicu za to. I to je pravedno. Kasnije Prabhupada govori ili u jednom od ovih komentara kako je čitav univerzum jedna velika država i da u tom kraljevstvu Boga vladaju božanski zakoni. Zakon karme je jedan od tih. Dalje kaže, ljudi se ne poučavaju pravom znanju i zato postaju neodgovorni. Da, to je prirodna posljedica kada je netko u neznanju. Onda postaje neodgovoran. Da bi se stalo na kraj toj neodgovornosti, ljudi moraju kroz obrazovanje razviti odliku vrline. Dakle, obrazovanje ne služi samo pukoj informaciji. Potrebna je transformacija, transformacija karaktera, gradnja karaktera. Jer ako to ne postoji, što se događa? Jednostavno, neznanje donosi razno razne nepovoljnosti, a jedna od tih je karakter koji je vrlo degradiran. Umjesto da su, dakle, ljudi istinoljubivi, pravedni, pošteni, samilosni, zahvalni, nesebični itd., sve ono što pripada kategoriji divnih odlika, ljudi postaju u nižim odlikama materijalne prirode previše pohlepni, požudni, zavidni, zli, zatim nasilni, puni mržnje. I sigurno da u takvim okolnostima, kada je svjesnost pomračena na takav način, ne možemo očekivati ništa povoljno, možemo očekivati samo nepovoljnost. U nastavku Prabhupada kaže, kada steknu znanje u odlici vrline, postat će razboriti i steći znanje o pravoj prirodi stvari. Tada će biti sretni i uspješni, budući da ne može se svatko priključiti na ovo predavanje preko interneta. Odmah pročitat ću još jedan put ovaj stih. Dakle, čitam stih iz 14. poglavlja Bhagavad Gita, broj 17. Satvat sanjate gyanam, rađa su loba eva ča. Pramada moha u tamaso, bava to gyanam eva ča. Iz gune vrline, kaže Krišna Arjuni, razvija se pravo znanje. Iz gune strasti ili odlike strasti razvija se pohlepa, a iz odlike neznanja glupost, ludilo i iluzija. Iz gune vrlina razvija se pravo znanje, iz odlike strasti razvija se pohlepa, a iz odlike ili gune neznanja razvija se glupost, ludilo i iluzija. Smisao. Budući da sadašnja civilizacija nije povoljna za živa bića, preporučuje se svjesnost Krišne. Kroz svjesnost Krišne društvo će razviti odliku vrline. Kad razvije odliku vrline, ljudi će vidjeti pravu prirodu stvari. U guni neznanja, ljudi su kao životinje i ne mogu jasno vidjeti stvari. Naprimjer, u odlici neznanja ne vide da se ubijajući životinju izlažu opasnosti, da ih ta ista životinja ubije u sljedećem životu. Ljudi se ne poučavaju pravome znanju i zato postaju neodgovorni. Da bi se stalo na kraj toj neodgovornosti, moraju kroz obrazovanje razviti gunu vrline. Kada steknu znanje u odlici ili guni vrline, postat će razboriti i steći znanje o pravoj prirodi stvari. Riječ guna na sanskritu, jedan pokušaj prijevoda, jest odlika. Odlika ili guna. Kada steknu znanje u guni vrline, postat će razboriti i steći znanje o pravoj prirodi stvari. Tada će biti sretni i uspješni. Evo, ako želimo biti sretni i uspješni, to je znanje, to je recept. Čak i ako većina ljudi nije sretna i uspješna, ako određeni postotak stanovništva razvije svjesnost Krišne i utemelji se u odlici vrline, postoji mogućnost za mir i blagostanje u čitavom svijetu. U protivnom, ako je svijet odan odlikama strasti i neznanja, ne može biti mira i blagostanja. U odlici strasti ljudi postaju pohlepni i njihovoj žudnji za osjetilnim uživanjem nema kraja. Možemo vidjeti da čak ni oni koji imaju dovoljno novaca i odgovarajuće pogodnosti za zadovoljavanje osjetila ili, pravilnije čak rečeno, udovoljavanje osjetilima, zato što osjetila nikada ne možemo zadovoljiti. Ali, eto, koristi se ovdje riječ zadovoljavanje osjetila.
kaže, možemo vidjeti da čak ni oni koji imaju dovoljno novaca i odgovarajuće pogodnosti za zadovoljavanje osjetila nisu ni sretni ni spokojni. Sjećam se tog intervjua s Eklestoneom Bernijem, se tako zove, vlasnik Formule 1, da li još uvijek ne znam, ali uglavnom on je, kako se to kaže u narodu, težak nekih 3 milijarde funti. Međutim, kada je bio upitan od strane novinara što je to sreća, on kaže, ja zapravo ne znam što je sreća i moram iskreno priznati da nikad u životu nisam bio sretan. I bio je vrlo iskren. Naravno, postoje isto tako ljudi koji su neiskreni, pa će glumiti da su jako, jako sretni, želeći možda na taj način pokazati se. Ja sam jako uspješan, ja sam jako sretan, to je isto jedan vid suptilnog uživanja, pokazati se pred drugima da smo jako uspješni i sretni. I tako netko koji ima puno novaca ponekad, možda i češće, se želi pokazati. Međutim, Eklestone je odgovorio na taj način, uopće ne znam što je sreća. Kada bih dostigao neki cilj u životu, shvatio bih da mi taj cilj zapravo je donio jako malo zadovoljstva i ne mogu reći da je to bila istinska sreća. Tako da je vrlo iskreno priznao da je zapravo što se toga tiče u neznanju. Stoga nam je potrebno znanje da bismo shvatili koja je strategija kako bismo dostigli istinsku sreću. Dakle, ne možemo u nižim stanjima svjesnosti očekivati da ćemo biti sretni. Ne možemo očekivati da ćemo kroz naglašenu požudu, pohlepu, mržnju, zavist i tako dalje, nastojeći eksploatirati obilja Boga u ovom materijalnom svijetu, biti sretni. To jednostavno nije moguće. Nažalost, danas znanje o tome baš i nije dostupno preko, rekao bih, mainstream tih medija i mainstream školovanja, kako god se izrazio. Dakle, to znanje nije, nažalost, dostupno. Uglavnom se govori o tome da sreća dolazi kroz obilje osjetilnog uživanja, da sreća dolazi kroz uspjeh u materijalnom smislu, naročito u ekonomskom pogledu. Međutim, vede kažu da to nije istina. I onaj tko se zaista bavi duhovnim životom i duhovnim znanjem može imati vrlo jasnu spoznaju da je to istina. Ona osoba koja ne prakticira to znanje prirodno ne može imati tu spoznaju. I takvoj osobi će iluzorna energija, na sanskritu maja, ukrasti znanje, ukrasti viziju stvarnosti. I na taj način funkcionira čitav svijet. Zapravo, materijalni svijet znači džada, što znači tup, mrtav, svijet neznanja, svijet mraka. U materijalnom svijetu uglavnom ne postoji znanje. Ok, može postojati neko znanje o zakonitostima grube pojavnosti i uglavnom to znanje se zlorabi na način da pokušavamo, većina ljudi djeluje na takav način, da se pokušava eksploatirati materijalna energija. Dakle, to znanje nam ne služi na način da pokušamo razumjeti, aha, koji je izvor svega što postoji. Možda imamo neku vječnu relaciju prema tom izvoru svega što postoji, prema Bogu napokon. Možda imamo neku odgovornost prema svevišnjoj božanskoj osobi. Međutim, kada živo biće a priori, već unaprijed odluči da ne želi biti odgovorno, da ne želi nikome polagati račune i kada unaprijed već odluči da želi sebično eksploatirati materijalnu energiju, obilja Boga unutar ovog materijalnog svijeta, kada već ima tako snažno razvijene nagone za tim, onda prirodno iz takvog stanja svjesnosti se rađaju nepovoljne filozofije koje odbacuju samo postojanje Boga, koje odbacuju svako nastojanje da se sazna nešto o apsolutnoj istini svevišnjoj božanskoj osobi. Kada je osoba pomračena sebičnim željama vrlo naglašeno, tada sve ono što zapravo predstavlja istinsko znanje, a naročito vedsko znanje, smatra prijetnjom. I to je dakle situacija, ta niža inteligencija koja je korumpirana pod utjecajem sebičnog uma, pod utjecajem uma koji je advokat osjetila, dakle kada um i osjetila postanu jako, jako snažni, jako vezani za
sebično eksploatiranje materijalne energije, onda inteligencija isto tako postaje korumpirana. Inteligencija postaje, da se tako izrazim, zaumljena tim pomračenim umom. Inteligencija postaje zarobljena pomračenim umom i na taj način zapravo čovjek gubi istinsku viziju stvarnosti, što se zapravo zbiva. Vede vrlo detaljno objašnjavaju, praktično na svakoj stranici se objašnjava kako funkcionira ovaj materijalni svijet, što je duša, što je svevišnja božanska osoba, tko je on, kako to sve skupa funkcionira. I onda osim osnovnih informacija postoje detaljne informacije, onda još detaljnije informacije. I nema tome kraja. Ako netko zaista želi biti filozofski potkovan, vede pružaju ocean znanja o svim aspektima materijalne kreacije, što god da čovjeka zanima. Ekonomija, ratovanje, glazba, medicina, što god. I napokon duhovno znanje. Dakle, vede jednostavno predstavljaju briljantno znanje koje je apaurušeja, što znači da dolazi s viših nivoa. To znanje nije stvoreno mentalnom spekulacijom nesavršenog čovjeka. Vedsko znanje dolazi s viših nivoa i stoga se naziva apaurušeja. Puruša znači čovjek u tom kontekstu, a pa znači iznad. Tako da, ako netko zaista želi imati viziju stvarnosti, sasvim je povoljno i poželjno da malo otvori knjige i nešto pročita o tome, da priđe osobi koja je dovoljno zrela u razumijevanju vedskog znanja i na taj način svatko može steći veliku, veliku dobrobit. Ovo 14. poglavlje Bhagavad Gita govori o tri odlike materijalne prirode, na koji način te tri silnice, te tri suptilne silnice ovog materijalnog svijeta predstavljaju operativni sustav unutar ove materijalne dimenzije postojanja. I na koji način te tri silnice svakoga uvjetuju. Jednostavno, tako funkcionira ovaj materijalni svijet. Ako malo se potrudimo i pročitamo nešto ili poslušamo o hormonima, na YouTube-u postoji obilje informacija, moći ćemo razumjeti kako oni upravljaju svakim čovjekom, na koji način utječu na mentalna raspoloženja, fizičko i mentalno raspoloženje i stanje svakoga čovjeka. Međutim, još suptilniji aspekt od hormona jesu te tri silnice, odlike strasti, vrline i neznanja. I sve to skupa je jako, jako povezano. Krišnina kreacija je jako kompleksna, vrlo briljantna, beskrajno briljantna i beskrajna u svakom smislu. Tako da neupućena živa bića, ljudska bića koja su neupućena, jednostavno ne mogu uopće razumjeti da iza svega stoji briljantna, neograničena inteligencija. Međutim, tako funkcionira materijalni svijet. Na taj način djeluju odlike materijalne prirode da svakoga uvjetuju. I ona osoba koja nema znanja o tome, ako se druži s materijalnom energijom, jednostavno onako, kako nešto naiđe, onda će biti ofarbana. Dakle, nitko ne voli biti farban, kao što izreka kaže, daj nema me farbat, nitko ne želi biti farban. U prijevodu to znači daj nema me ono muljat, nema me lagat, nema me varat. Međutim, materijalna energija farba svako živo biće zato što mi zapravo pristajemo na to, zato što smo mi naručili, mi smo naručili takvo polje djelovanja gdje možemo pomračiti ljubav s nečim što nije ljubav i na taj način funkcionira materijalni svijet. I vrlo mali broj ljudi zapravo želi steći znanje, vrlo mali broj ljudi ima hrabrost, da se tako izrazim, da se suoči sa stvarnošću, sa istinskim znanjem, jer napokon to zahtijeva transformaciju. A budući da uvjetovano živo biće po prirodi je lijeno, boji se promjene, ne želi se mijenjati, onda to predstavlja problem. Dakle, svatko tko odluči, ne, želim se mijenjati, želim ozdraviti, takva osoba je jako sretna. Duhovni život doslovno je proces ozdravljenja. Duhovni život doslovno je proces stjecanja zdravlja. Dakle, nitko ne želi biti bolestan, jedino ako je netko jako lud, onda mu je sve svejedno u svezi zdravlja i bolesti. Međutim, svatko trezven, svatko normalan
želi se liječiti. Tako vede nas pozivaju da se liječimo, da povratimo svoje duhovno zdravlje, da ponovno počnemo vrlo ozbiljno promišljati o tome da živimo život ljubavi, a ne život zlobe. Da vrlo ozbiljno razmišljamo o tome da živimo život istine, a ne život laži. I naravno da vrlo ozbiljno razmišljamo o tome što je istinska sloboda, jer inače postoji velika vjerojatnost da ćemo živjeti u ropstvu. Na taj način, ta tri osnovna principa, istina, sloboda, ljubav, to je ono što duša čezne, za čim duša čezne. To je ono napokon za čim svatko traga. Nitko ne želi živjeti u ropstvu, nitko ne želi živjeti u laži, nitko ne želi živjeti u zlobi. To je sve ono što je suprotno istini, slobode i ljubavi. Zato što ropstvo, laž i zloba ranjavaju. Istina, sloboda i ljubav pružaju zadovoljstvo. Stoga, dokle god živo biće vrlo odlučno i iskreno ne pristupi procesu stjecanja znanja predstavljenom u Vedama, dotle će nastaviti živjeti u ropstvu u nekoj mjeri, u laži u nekoj mjeri i u zlobi u nekoj mjeri. Dakle, živjet će u nečemu što nije istina, sloboda i ljubav i prirodno da će iznova i iznova se osjećati jadno, zbunjeno, ustrašeno i tako dalje i onda će tražiti neku vrstu bijega, utjehe u nekim stimulansima, bilo da se radi o televizijskim nekim trakavicama, emisijama, sportskim događanjima i tako dalje, bilo da se radi o nekim drugim stimulansima, alkoholu, seksu, što god. Jednostavno, ono, kao što kaže pjesma, ja pijem da zaboravim. No da vidimo šta kaže dalje u ovom komentaru. Ako žele sreću ljudi, njihov im novac neće pomoći, moraju se uzdići do gune vrline slijeđenjem procesa svjesnosti Krišne. Kada netko djeluje u guni strasti, nije samo nesretan, već je i njegov posao mukotrpan. Prisiljen je smišljati razne planove kako bi zaradio dovoljno novaca i održao svoj status quo. Sve je to mučno, status quo, nepromijenjeno stanje. Prisiljen je smišljati razne planove kako bi zaradio dovoljno novaca i održao svoj status quo. Sve je to mučno. U odlici neznanja ljudi postaju ludi, nesretni zbog okolnosti u kojima se nalaze, traže utočište ili nalaze utočište u opojnim sredstvima i tako još dublje tonu u neznanje. Njihova je budućnost veoma mračna. Jako interesantno. Svatko zapravo želi imati čim širu viziju stvarnosti zbog toga, jer zapravo zbog čega? Jer želimo napraviti između ostalog pametne poteze u životu. Ne želimo napraviti neke poteze koje će nas dovesti do neke korake, koje će nas dovesti do neželjenih rezultata. Tako je taj lik imenom Durjodan, veliki ratnik, on je zaista bio moćan ratnik, snažan i tako dalje, ali jako, jako zloban, nažalost. On je smatrao kako će pobijediti on i njegova vojska u velikom ratu na Kurukšetri, bojno polje Kurukšetra, prije 5000 godina. Kšatri ratnici su bi se skupili na velikom bojnom polju i tamo bi odmjerili snage, poput sportske utakmice. Čak su se tako i osjećali, kao da, iako su ginuli, ali budući da su živjeli u vedsko vrijeme, svi su vrlo dobro bili educirani, prosvjećeni i znali su, vrlo jasno im je to bilo da je život vječan, da zaista nitko ne gine. Naravno, to ne znači da su baš bili oduševljeni prilikom da poginu i na taj način dostignu neka bolja odredišta, suprotno od toga. Nitko ne želi tek tako izgubiti ovo materijalno tijelo. Međutim, ti ratnici u vedsko doba, kšatrije ratnici, su vrlo dobro poznavali vedsko znanje i to je bila velika sreća za njih, zato što su bili, kao što je ovdje rečeno, odgovorni u tom smislu. Na svaki način su djelovali, pokušavali dati sve od sebe da djeluju vrlo moralno, po kodeksu. Čak i kada se ratovalo, sjedili su kodeks, što znači neka pravila. Neka uzvišena moralna pravila, čak i na vojnom polju. Ne bi napadali, na primjer, ratnika s leđa, suprotnog neprijateljskog ratnika, ili ne bi isto tako, ako je neprijateljski ratnik bez oružja, isto tako ne bi
Zanimljivo, imali su sportska pravila kao nekoj sportskoj utakmici. I svi su se, većina njih, trudili su se da slijede ta pravila, jer su znali ako to ne slijede da neće biti dobro, da će neke više sile tu se uplesti i napokon će se dogoditi zapravo gubitak, dogodit će se poraz. Koliko god netko pokušavao kroz muljanje, laganje, ne fair načine ostvariti neke svoje zamišljene ciljeve, u glavi to se jednostavno neće dogoditi. Pa tako je taj Duryodhan, iako je imao puno veliku, veću vojnu silu, i iako je na njegovoj strani, u njegovoj vojsci, bio Bhishmadeva, Ashvatama, Dronačarija, Karna i mnogi drugi ratnici koji su bili zaista jako moćni. I on je smatrao, pa nema šanse da nas itko pobjedi. Moja vojska je toliko ogromna i tako moćni ratnici su tu, kako ovi na suprotnoj strani uopće mogu da nas gledaju. Drugim rečima, kakih nije strah da nas vide, da nas pogledaju. Međutim, na suprotnoj strani, gdje su bili petorica Pandava, bio je Krišna. Krišna je sama svevišnja božanska osoba. Stoga svi dovoljno prosvjetljeni ratnici na tom vojnom polju Kurušetre su vrlo dobro znali da, bez obzira što je vojna sila nadmoćna, budući da je Krišna prisutan na suprotnoj strani, oni će neminovno pobijediti. I budući da Krišna želi da Pandave pobjede, da osvoje zapravo kraljevstvo za koje su se borili, da će se to i dogoditi. Napokon to se i dogodilo. Dakle, Duryodhan je bio poprilično u neznanju. Duryodhan je bio poprilično u neznanju i nije mogao imati ispravnu viziju stvarnosti. Njegova svjesnost je bila jako, jako pomračena. Kada je svjesnost pomračena, kao što je ovdje opisano u ovim tekstovima koje sam čitao, nižim odlikama materijalne prirode, kada je svjesnost pomračena nižim odlikama materijalne prirode, onda osoba živi u vrlo nerealnom svijetu. Živi u nekoj svojoj zemlji snova, u zemlji čudesa, u vrlo nerealnoj, kako to izreći, nerealnoj realnosti, u nekom nerealnom svijetu. I to je bio tipičan primjer Duryodhana. I kako je rat odmicao, kako je sve više i više trpio gubitke, tako je sve više ludio. I nikako nije mogao razumjeti, pa kako je moguće da gubimo? Kako je moguće da Bhishmadeva gubi, Dronačarija, kako je moguće da ti moćni ratnici ne mogu ništa učiniti protiv Pandava? Naravno i Pandave su bili jako, jako moćni ratnici, naročito Bhima Sena i Arjuna, ali nekako Duryodhana se nadao da će ipak izvojevati pobjedu. Ali to je priroda neznanja. On nije mogao razumjeti kako funkcionira ovaj materijalni svijet i nije cijenio, nije zrelo shvaćao, uopće zapravo nije shvaćao Krišnine riječi koje je napokon Krišna izgovarao u Bhagavad Giti i koje je veliki vedski mudraci govore. Dakle, Duryodhan je jedan tipičan primjer čovjeka u neznanju, koji pokušava ostvariti svoje sebične interese, ne shvaćajući da sve to skupa neće ići, da jednostavno neće proći. S druge strane, Pandave, jako interesantno, kada su bili u izgnanstvu tih 13 godina, jer ih je taj Duryodhan prevario kroz kocku, prisilio ih je na meč, to je jedna druga priča, uglavnom, oni su prebivali po džunglama u ovoj zemaljskoj sferi, ali onda se dogodilo jednom prilikom da su došli u rajske sfere mističnim putovima preko Himalaja. I neko vrijeme su prebivali u kraljevstvu Kuvere. Kuvera je rizničar anđelskih bića. I to kraljevstvo Kuvere je zapravo daleko, daleko superiornije, obilje je pogodnosti za osjetilno uživanje i komfor, daleko je superiornije naspram bilo kakvog kraljevstva koje možemo uopće zamisliti na ovoj planeti Zemlje. I tamo su Pandave prebivali neko vrijeme. I što se onda dogodilo? Budući da su Bhima Sena i Arjuna prepoznali da su se uljuljkali, da ta rajska sfera jednostavno slabi njihovu odlučnost,
da se srčano bore u predstojećem ratu na Kurukšetri, oni su svojevoljno, dakle, željeli napustiti takve rajske uvjete i podvrći se strogostima života u šumama na zemaljskoj sferi, kako bi imali ispravnu viziju stvarnosti. To je nešto vrlo rijetko u ovome svijetu. To su vrlo suptilne, kako bih rekao, poante koje uglavnom zemljani baš ne mogu razumjeti. Dakle, petorica Pandava, braća, su tako razmišljali. Onda su Bhima Sena i Arjuna prišli Yudhishthiri i rekli mu: znaš, osjećamo da ovo prebivanje u rajskim sferama nam slabi našu naoštrenost, da se zaista borimo sa punim srcem, jako odlučno, u predstojećem ratu na Kurukšetri. Stoga smatramo da je za nas jako bitno i povoljno da se vratimo na zemaljske sfere kako bismo mogli zaista biti u stvarnosti. Oni su se jednostavno željeli izložiti stvarnosti kako bi mogli imati, izložiti, rekao bih, jednoj drugoj stvarnosti, jednom drugom okruženju, kako bi njihova vizija stvarnosti, to sam želio reći, bila ispravna, bila izoštrena. Yudhishthira, kada je čuo njihov prijedlog, odmah je pristao. Napokon, Yudhishthira je najmudriji kralj tog vremena, prije 5000 godina, pravedni kralj, mudrac, koji je odmah shvatio o čemu Arjuna i Bhima Sena govore. Dok s druge strane, jedan drugi kralj, čije ime Sugriva, on je zadobio svoje kraljevstvo u borbi protiv Valija, svoga brata. To je bio jedan tužan nesporazum između dva brata koja su se jako voljela, ali na neki način taj Vali je krivo shvatio Sugrivine namjere svoga brata, i dogodio se jedan konflikt, nesretna situacija. Međutim, napokon Sugriva je povratio svoje kraljevstvo i onda je trebao zapravo izvršiti neke dužnosti prema gospodinu Rami. To je priča koja je opisana u Ramajani. Ali budući da je njegova priroda bila poprilično strastvena i čak u odlici neznanja, on se u tom komforu, u tim okolnostima svoga kraljevstva raskalašio, previše se opustio i odao se razvrtnom životu druženja sa ženama i ispijanja alkoholnih pića. I potpuno se pogubio u takvom razvrtnom životu i pao u zaborav na svoje istinske dužnosti. Iako su mu ministri dolazili praktično svakoga dana i upozoravali ga da vrijeme ističe, da ima dužnosti prema i obaveze i dug prema gospodinu Ramachandri i da to je jako ozbiljna stvar, ali budući da je bio jako, jako omamljen, on nikako se nije mogao oteti tom životu osjetilnih putanih zadovoljstava. I u takvom stanju svjesnosti bio je toliko omamljen da je čekao do zadnjega časa. To je ono kao situacija kad, ne znam, ja se sjećam iz osnovne škole, pa čak i iz srednje. A znate da je test u petak i znate da je to popriličan zadatak, da vam treba minimum 3-4 dana da se spremite za taj ispit, ali onda čekate zadnji dan. I onda dođe taj zadnji dan i što? Džak odluči, pa sad ne mogu ništa učiniti, premalo je vremena. I onda možda želimo pribjeći nekoj metodi varanja, kao šalabahter ili nešto tako. I dakle, to je situacija neodgovornosti unutar ovog materijalnog svijeta koja proizlazi iz druženja s nižim odlikama materijalne prirode, odlikama neznanja i strasti. Kada su neznanje i strast jako istaknuti, onda je živo biće jako lijeno i jako odano svemu onome što zapravo nije život nesebičnog djelovanja. Koristi se svaka prilika samo da čovjek dobije neko jeftino olakšanje ili neko jeftino zadovoljstvo koje je trenutno dostupno, kao nešto, televizija, im naveo sam danas već. Neka vrlo jeftina, bezvezna zadovoljstva, i taj princip se uvedama opisuje kao princip preja. Postoji preja i šreja princip. Preja znači kada je nešto
odmah dostupno i onda koristimo svaku priliku, ajde da se uvalimo u neko zadovoljstvo, što god to bilo. Bez razmatranja dugoročnih nekih planova, posljedica, dostignuća na dugoročnom planu. Dobar primjer je isto taj primjer djeteta koje ide u školu, školuje se kako bi kasnije steklo, dakle kako bi tokom školovanja steklo znanje i kasnije se moglo zaposliti na nekom boljem radnom mjestu, dok netko tko primjenjuje princip preja, onda se samo igra na ulici, pa onda malo fliper, pa ne znam, video igrice i tako dalje, i taj princip se naziva preja, to je preja princip. Šreja princip je kada je povoljan princip, kada zapravo ulažemo napor kako bismo ostvarili dugoročne, uzvišene neke ciljeve. Tako kralj Rishabhadev u petom pjevanju Srimad Bhagavatama poučava svoje sinove i kaže, on kaže, kako je taj stih, ta podivjam putra kajena satvam, samo trenutak, sjetit ću se ja. Ah, kako ide taj stih? Najam deho deha bhađam nrilo ke, kaman kaštan arhate vidbuđam je, ta podivjam putra kajena satvam, Brahma Saukyam Tvanantam, što god. Uglavnom, kralj Rishabhadev, koji je veliki mudrac, kaže, dragi moji sinovi, nemojte se upuštati u osjetilno zadovoljstvo, malo je jača strofa, ali napokon to je peto pjevanje Srimad Bhagavatam. Peto pjevanje, kultno pjevanje. Kaže, dragi moji sinovi, nemojte se upuštati u osjetilna zadovoljstva koja su vid buđamje, što u prevodu znači dostupna psima i svinjama. Kažem, najavio sam da će biti malo jača strofa. To je kralj Rishabhadev, on je vrlo direktan. Kaže, takva zadovoljstva su dostupna zapravo i nižim životinjama. Ljudsko biće posjeduje tu mogućnost da može razviti duhovnu inteligenciju. Dakle, postoji ta niža inteligencija koja je korumpirana i koja je u službi neovladanog uma i neovladanih osjetila. Međutim, istinska inteligencija je inteligencija predstavljena u Vedama. I kada ljudsko biće koristi ovaj ljudski, kada duša koristi ovaj ljudski oblik života kako bi razvila dakle duhovnu inteligenciju, onda je to povoljnost. I zato kralj Rishabhadev kaže, ta podivjam božanske strogosti, malo uloži neki napor, bit ćeš sretan, čitaj Bhagavad Gitu, već od samog početka ćeš kušati zadovoljstvo i nektar, nije to baš toliko teško, naročito ne u dobrom društvu. U dobrom društvu sve se događa vrlo lijepo. Ta podivjam putraka je na satvam, kaže putraka, znači dragi moji sinovi. Brahma Saukyam Tvanantam, taj zadnji redak, kaže da duhovna sreća je beskrajna. Brahma Suka, duhovna sreća. Tvanantam, to je beskrajna sreća. Dakle, to zaista nije nešto, kako bih rekao, kako se to kaže, zanemarivo. To je jako važno. To je jako, jako važno. Kralj Rishabhadev daje jako dobru uputu svima nama. On kaže, taj princip šreja je, ono, donosi daleko veću sreću. Ok, nečeg se malo odrekneš, ali uzmeš sadržaj koji je već onako pun nektara. Priče o Krišni su pune nektara. Bhagavad Gita je puna nektara. Bhagavad Gita je poput lijeka koji liječi dušu. Izloži se tome znanju i dobit ćeš duhovne oči, dobit ćeš duhovnu inteligenciju i moći ćeš vidjeti svijet oko sebe upravo onakav kakav jest. Jer ako nemamo oči, a izađemo na cestu i vozimo se autom, pa neće to baš dobro ispast. Ili čak ako imamo oči, ali ne poznajemo znakove, ne znamo što znači ti semafori i boje, svjetla koja se mijenjaju, crvena, žuta, zelena, ne znamo što znači zebra, ne znamo što znači skretanje uljevo, skretanje udesno, što je dozvoljeno, što je zabranjeno, ne znamo što znači razni brojevi, ne znamo što znači kad je ona dlan onako na ulazu u auto putu, imate dvije trake, jedna je sa velikim dlanom, drugim riječima tu se ne smije ući, nego ideš ovim putem. Ako ne znamo sve te stvari, ako smo u znanju, dakle slijepi, pa koliko će trajati dugo ta vožnja? Vrlo kratko i dogodit će se saobraćajna nesreća, dogodit će se bol, patnja, dogodit će se nepovoljna okolnost. I na taj način zapravo
funkcionira, nažalost, ljudsko društvo danas, budući da ne postoji znanje, budući da ne postoji odlika vrline, budući da ne postoji vizija stvarnosti, jednostavno ljudi zauzimaju neke odgovorne pozicije vođe društva u bilo kom smislu, političke ili u znanju, ne znam, na sveučilištima ili čak biti roditelj, isto je čovjek vođa. I što se događa? Jednostavno i sebe i druge vodi na putu neznanja. Dakle, to nikako nije povoljno, to nikako nije dobro. Suvišno je reći, svatko može razumjeti koliko je to istina, naročito danas se to pokazuje koliko to znanje bolno fali, koliko to znanje bolno nedostaje današnjem društvu. Kralj Judištira, koji je bio sveti kralj prije 5000 godina, je bio vedski kralj i on je bio jako educiran i svet u tom smislu i on je borio se na bojnom polju Kurukšetre ne zbog svojih sebičnih ciljeva. Petorica Pandava. Nisu se borili zbog svojih sebičnih ciljeva kako bi povratili svoje kraljestvo, već kako bi uspostavili božansku vladavinu. Kako bi to kraljestvo zaista bilo usmjeravano prema najvišim moralnim i duhovnim načelima. Kako bi to kraljestvo bilo organizirano na način da svako živo biće dostiže materijalni prosperitet, mir, prosperitet materijalno, a istovremeno da se duhovno razvije. Tome, dakle, služi istinska civilizacija. To znači imati viziju stvarnosti. Ako ne postoji ta vizija stvarnosti, koliko god nešto bilo takozvano povoljno, zapravo je nepovoljno. Jer krajnji cilj života je izaći iz samsare, kruga rađanja i umiranja. Krajnji cilj života je zaista prestati dobivati ova prolazna materijalna tijela, jer je to stanje jako mučno. Pravi cilj života je razviti vječno duhovno tijelo i otići u duhovnu dimenziju postojanja, gdje je ljubav čista, gdje ljubav nije pobrkana s nečim što ljubav nije. I zato je sveti kralj Judištira bio istinski sveti kralj. Zato je on istinski vođa društva. Sve što ne vodi k tome cilju je zapravo neznanje. Mogu uvjeti biti jako, jako rajski. Međutim, ako čovjek zaista ne njeguje tu duhovnu stranu i ne bavi se time jako ozbiljno, koliko god da je uspješan u materijalnoj sferi postojanja, sve to zapravo u krajnjoj liniji neuspjeh. Naravno, to nekome može zvučati onako, ajme meni, pa što je sad to? Međutim, to je istina. To je istina. Stoga, vede objašnjavaju što je istina i daju nam viziju stvarnosti. Dakle, kada čovjek posjeduje znanje i kada je samovladan, onda to znanje može zaista pulsirati u inteligenciji na način da nas ta inteligencija pravilno vodi kroz život. Međutim, kada čovjek nema znanje i kada nije samovladan, onda osjetila kradu znanje kroz angažiranje u razno razna osjetilna zadovoljstva koja napokon ne pružaju nikakvo konačno zadovoljstvo, već samo zbunjuju čovjeka i izluđuju ga. I u tom paket aranžmanu obavezno dolazi zavist, mržnja, pohlepa i onda ljudi ratuju, i onda ljudi se jagme, i onda ljudi onda nasilje na svaki način. Dakle, htjeli bismo imati kraljevstvo Božje bez Boga. E pa to ne ide. To ne ide. Zato, kada osoba ima znanje, kada ima duhovnu inteligenciju, onda ima proširenu viziju, onda vrlo lako prepoznaje na svakom koraku, ok, sada se trenutno nalazimo u vrlo opasnoj zoni, u zoni rođenja, bolesti, starosti i smrti. Dakle, kada netko zaista ima duhovno znanje i kada je samovladan, onda vrlo dobro ima, kako bih rekao, vrlo dobro razumije situaciju u kojoj se nalazi. Onaj tko nema znanje, tko nije samovladan, takva osoba vrlo lako gubi iz vida situaciju u kojoj se nalazi. Onda vidi samo nešto suženo, kao što sam jučer prekjučer pričao o tome. Jednostavno vidi neki objekt osjetilnog zadovoljstva i sva inteligencija, svo znanje o toj proširenoj slici pada u vodu u tom trenutku. Jer ja sada želim samo to. To je to, ja to želim i gotovo. Samovladana osoba ne prodaje dušu za neka jeftina, kratkotrajna zadovoljstva, znajući da to nikako nije povoljno. Da to nikako nije povoljno. Već zadržava svjesnost razumijevanja istinske slike stvarnosti u kojoj živi. A to jest
Rođenje, bolest, starost i smrt, to je nepovoljna sfera. Želimo izaći, dakle, iz te sfere u duhovnu dimenziju postojanja. Ok, u ovom trenutku bih stao da vidimo koliko je sati, 19.45. Ajde, pročitat ću još do kraja ovaj komentar. Ajde, pročitat ću. Kaže, možemo, ono što sam već čitao, možemo vidjeti da čak ni oni koji imaju dovoljno novaca, kaže Prabhupada, i odgovarajuće pogodnosti za zadovoljavanje osjetila, nisu ni sretni, ni spokojni. To nije moguće, zato što su u odlici strasti. Ako žele sreću, njihov im novac neće pomoći. Moraju se uzdići do gune vrline slijeđenjem procesa svjesnosti Krišne. Kada netko djeluje u odlici strasti, nije samo nesretan, već je njegov posao mukotrpan. Prisiljen je smišljati razne planove kako bi zaradio dovoljno novaca i održao svoj status quo. Sve je to mučno. U odlici neznanja ljudi postaju ludi. Nesretni zbog okolnosti u kojima se nalaze. Nalaze utočište u opojnim sredstvima i tako još dublje tonu u neznanje. Ponekad čak i liječnici ljudima daju opojna sredstva kada su ljudi jako nesretni. Nažalost. Opojna sredstva koja su legalizirana u obliku teških lijekova. Kaže, tako još dublje tonu u neznanje. Njihova je budućnost veoma mračna. Da, druženje s odlikom neznanja, a i s odlikom strasti. Budućnost je veoma mračna. Ok, u ovom trenutku da vidimo. Možda ima neko pitanje, komentar. Nikola Narayan, Hare Rama, Hare Krishna. Boris Rozga, Hare Krishna. Pozdrav svima. Jadranka Rajs, Hare Krishna. Od svih zala na ovome svijetu, koje vas zlo najviše uznemiruje? Od svih zala na ovome svijetu, koje mene zlo najviše uznemiruje? Eh sada, nakon ovog svega što sam ispričao, kako da kažem nešto drugo osim nešto što je jako filozofski. Budući da sam govorio o filozofiji Veda. Reći ću na ovaj način. Judištira je rekao da kada je porazio napokon Duryodhanu na bojnom polju Kurukshetre i zadobio kraljevstvo, onda je rekao sljedeće, sada predstoji daleko važnija bitka. Sada predstoji bitka i rat protiv istinskih neprijatelja, a to su neprijatelji unutar nas. Tako da, što da očekujemo od tako mudrog čovjeka kao što je kralj Judištira, nego jako mudre riječi. Dakle, on je smatrao da istinsko zlo je u nama samima. Stoga ponajprije se trebamo time baviti. Naravno, to ne znači da nismo odgovorni i u kontekstu izvanjskih zbivanja. Ali ako želimo zaista nekome pomoći na izvanjskom planu, ili drugim riječima, ako želimo drugim ljudima pomoći, onda prije svega moramo ostvariti pobjedu iznutra ili pobjeđivati te bitke iznutra. Dakle, kralj Judištira kaže da postoji šest osnovnih neprijatelja u srcu. Požuda, pohlepa, zavist, zloba, mržnja i gnjev. Dakle, iluzija, isto tako. Stoga, ona osoba koja je pod utjecajem tih zala, tih neprijatelja, takva osoba ne može biti istinski, kako bih rekao, najkorisnija u rješavanju drugih problema u ovome svijetu, izvanjskih, dakle, nekih problema. Stoga, prije svega je potrebno raditi na sebi vrlo intenzivno, kako bismo zaista bili korisni za sve druge ljude. U Bhagavad Giti Krišna isto tako govori da od svih dobrotvornih radnika, najdobrotvorniji djelatnik jest osoba svjesna Krišna. Jedino onaj tko je oslobođen može pomoći drugima da se oslobode okova iluzije, neznanja. No, s druge strane, recimo, isto tako postoji citat, čini mi se, u šestom pjevanju Šrimad Bhagavatama, gdje majka zemlja kaže da može podnijeti svakojake nitkove koji predstavljaju teret na površini planete Zemlje, majka Zemlja, dakle, to govori. Ali kaže da ne može podnijeti teret, zapravo ona kaže, čini mi se, da može podnijeti teret mnogih planina, oceana i tako dalje, ali teret lažova to ne može podnijeti.
Tako da to je isto interesantan citat. Vjerujem da ono što nas može poprilično raniti u životu je zapravo laž. Naročito ta laž iznutra, ali isto tako i izvana. Tako da, eto, možda mogu u tom smislu prepoznati filozofske poante koje je izrekao Judištira, majka zemlja, i reći da, to je zaista tako. Nekako mi se čini da su njihove riječi značajnije od mojih u tom smislu što mene najviše uznemiruje. Pa zapravo, ako čovjek, kako bih rekao, je iznutra uznemiren, onda ga izvana stvari isto tako mogu uznemiriti. Međutim, ako sami sebe ne ranimo, ili reći ću na ovaj način, kada čovjek samog sebe rani, onda je ranjivo, onda ga i drugi mogu raniti izvana. Stoga, kada mi djelujemo dharmički u odnosu s Krišnom, jako intenzivno, praktično postanemo neranjivi. To ne znači da ne postoji neki prostor za ranjavanje, sigurno da postoji uvijek. Ali kada osoba zaista djeluje jako intenzivno, predano, energično u odnosu s apsolutnom istinom, svevišnjom božanskom osobom Krišnom, onda praktično postaje takva osoba skoro pa neranjiva. Netko tko je utemeljen u čistoj ljubavi prema Bogu, takva osoba postaje apsolutno neranjiva. Tako da, što se tiče ranjavanja, uznemiravanja, kako god, koji god termin koristili, eto, to je uputa koja je vrlo korisna za nas, praktična za svakoga. Tko god želi biti neuznemiren, ako svoj život posveti u ljubavnom odnosu sa izvorom svega što postoji, svevišnjom božanskom osobom Krišnom, onda će takva osoba biti neuznemirana. Eto, to je neki moj pokušaj odgovora na vaše pitanje u ovom trenutku. Hvala i vama, gospođe Jadranka. Eto, čini mi se da je to za ovaj put. Da, nema više ništa. Pozdravljam sve vas, besmrtne duše koje trenutno prebivate u ovim prolaznim materijalnim tijelima. Danas, sutra zapravo, sutra je subota, Namara Hasya program, subotnje bhajan večer u Bhakti Yoga centru. Dobrodošli. Laku noć, Hare Krishna.